Našli ste se u situaciji da želite napraviti sljedeći korak u karijeri ili iskorak u neko novo životno područje, ali kao da vas nešto zadržava i zbog toga stojite u mjestu. Postoji mnogo ograničavajućih uvjerenja koje jednostavnim tehnikama možete okrenuti sebi u korist. Uvjerenja vam mogu otežavati javni nastup, usporavati vas u razvoju karijere ili vas sprečavati da živite punim plućima. U ovim videima proći ćemo kroz neka uvjerenja i pokazati kako ih lako možete promijeniti i uživati u stvarima u kojima do sada možda niste niti sanjali. Ivanka, pozdrav. Evo, ti si nedavno snimala neka videa koja si htjela snimiti, međutim rekla si mi da se pritom nisi nimalo ugodno osjećala. U čem je bio problem? Pa prvenstveno nisam baš znala kako se dobro obući, da bude mi ugodno. Onda me to malo sputavalo. Zatim nisam znala kamo da gledam, kuda sa rukama. Pa eto, možda neki trikovi kako to prevazići. I naravno još ima i doza malo straha pred kamerama, to definitivno, jer mi je to nešto novo. A možeš mi samo reći kako to da si se odlučila uopće krenuti u snimanje videa? Pa smatram da je to danas potrebno ako želiš promovirati neki svoj proizvod ili uslugu. Mislim da ti kao začetnik te ideje da tako možeš promovirati svoj proizvod, da je autentičan i da je tvoj. Unijeti sebe u to sve. Mislim da je puno bolje da ja to radim nego da netko drugi radi, ali evo, postoje neki mali problemi kao trema i tako dalje. Ako sam te dobro razumjela, ti vjeruješ u to da je snimanje videa dobro i korisno za tebe i tvoj biznis? Da, definitivno. Da. Odlično. Pa s obzirom da su videa eto tako dobar alat, jel bi ti voljela razmišljati samo malo drugačiji način, dakle da ti probam dati malo savjeta pa da se pri snimanju zapravo dobro osjećaš s tim? Joj, bilo bi ti zahvalna. Ok. Hajde da probamo prvo jednu stvar, s obzirom da smo i sad pred kamerama, da za početak probaš zamisliti da kad gledaš prema kameri, ja ću te umoliti da se sad okreneš prema kameri, da ju vidiš i da zamisliš da tamo kroz kameru zapravo se pruža pogled na sve tvoje zadovoljne korisnike proizvoda koji... Tako je. Sviđa ti se ta ideja? Da, sviđa mi se jako. Okay, pa možeš sad evo jednom rečenicom samo reći kakva je to tvoja kozmetika. Zamišljaš da se tamo obraćaš ljudima koji to jedva čekaju čuti. Misliš o mom proizvodu? Evo možda u ovom ulju koji si evo, to je prirodna kozmetika, obogaćena rijekom Gatskom i nadam se da će vas uveseliti kao što i mene uveseljava. Evo, tako bi nekako rekla. Okay. Kako si se sad osjećala? Jako zadovoljno. Jako zadovoljno? Da, zadovoljno jer gledam svoj proizvode ispred sebe. Okay. Evo, to mi je baš bilo onak super. Pa evo, bit će još toga o čemu nas dvije možemo razgovarati, ali ja sam ti htjela pokazati danas kako samo jednom malom promjenom, samo promjenom perspektive i osjećaja kome se zapravo obraćaš, možeš napraviti veliku razliku u svom osjećaju dok snimaš videa. Da, definitivno. Zadovoljni kupci, zadovoljni potrošači, to je uspjeh. Naravno. Da. Hvala ti što si danas bila moja gošća. Hvala i tebi što si me pozvala. Zbog straha od javnog nastupa puno ljudi izbjegava kamere. No, po mom iskustvu nije samo strah taj zbog kojeg se ljudi ustručavaju snimati videa ili više prezentirati. Postoji puno ograničavajućih uvjerenja koje jednostavnim tehnikama možete okrenuti sebi u korist.